Prolaze će ugleda čovjeka slijepa od rođenja. Zapitaše ga njegovi učenici: učitelju, ko li sagreši, on ili njegovi roditelji, te se slijep rodio? Odgovorio Isus: niti sagriješi on, niti njegovi roditelji, nego je to zato da se na njemu očituju djela Božja. Pitam se kako bi izgledao svijet kad ne bi bilo nevinih koji nadoknadaju za sve nas. Danas se Kristovo trpljenje obnavlja u životima na oni koji trpe. Prihvatiti bol dar je Božji. Bol nije kazna. Bog ne kažnjava. Bol je dar. Ali kao i svi darovi, ovisi kako ga primimo. Evo zašto nam je potrebno čisto srce, da bismo vidjeli Božju ruku, da bismo osjetili Božju ljubav, da bismo upoznali dar Božji u našoj boli. Bol nije kazna, Isus ne kažnjava. Bol je znak da smo se toliko približili Isusu na križu, da nas On može poljubiti, može nam iskazati svoju ljubav, omogućujući nam da sudjelujemo u njegovoj muci. U našem domu, umirući, tako je lijepo vidjeti zadovoljne osobe, prijazne osobe, osobe pune mira uza sve teške patnje. Bol nije kazna, nije plod greha, dar je Božji. Bog nam dopusta da sudjelujemo u njegovoj boli, te da dajemo zadovoljštinu za grehe svijeta. Muževi, ljubite svoje žene kao što je Krist ljubio crkvu, te sebe predao za nju, da je posveti, očistivši je kupelji vode uz riječ, te sebi predvede crkvu slavnu bez ljage i nabora ili čega takva, nego da bude sveta i neporočna. Dakle, neka svaki od vas ljubi svoju ženu kao samog sebe, a žena neka poštuje svog muža. Djeca, slušajte svoje roditelje u Gospodinu, jer je to pravedno. Ne naoko kao oni koji se ulagaju ljudima. A vi, očevi, ne sadite djece svoje, nego ih odgajajte stegom i urazumljivanjem Gospodinje. Otac i majka vole svoje djecu i ljubeći se međusobno vole Boga. Kao ljubav, tako i mir počinje u domu. Tako isto uzbuđenost i žalost počinje u domu, kada neka obitelj nije ujedinjena. Obitelj koja moli zajedno, zajedno ostaje. A sve više vidimo obitelji koje ne ostaju zajedno, a to najviše razara mir u svijetu. Ako postoji toliki nemir danas u svijetu, toliko tuge, toliko nasilje i tjeskoba, to je zato što obitelj nije više ujedinjena. Otac protiv majke, djeca protiv roditelja i roditelji protiv djece. Majka koja ubije u vlastitom krilu, majka koja se boji vlastitog djeteta, koja boji se da bi morala još jedno dijete voljeti, toliko se boji da ubija dijete. Dijete mora umrijeti da bi ona živjela, da bi ona bila slobodna. Kad jedna majka može ubiti svoje dijete, što još može
zapriječiti drugima da se međusobno ubijaju. Kad danas postoji tolika patnja u svijetu, tolika bol, to je zato što dijete koje još nije rođeno, nevino dijete, nije željeno. To je odbačeno, zanemareno. I iskreno mislim da je najbolji dar bilo kojem djetetu da mu dadnemo osjetiti kako je željeno, voljeno i njegovano. Jer je to dijete najveći Božji dar obitelji. Naci svijetu, jer je to dijete život Božji, stvoren za veće stvari, na Božju sliku, da bi voljelo i da bi bilo voljeno.